Sigurnost na internetu. Zaštita osobnih podataka. Prvi primjer. Daš mi lozinku da ti pređem nivo na igrici? Ne. Lozinke su osobne i one se ne govore nikome. Drugi primjer. Bok, Majo. Daš mi svoj broj mobitela da se dopisamo kad ne smiješ na računalo? Ne. Broj telefona ne smijemo nikome davati koga ne poznajemo. Treći primjer. Napišeš mi svoju adresu? Možda navratim za vikend. Ne. Svoje osobne podatke ne dajem nepoznatima. Osobne podatke nikada nemoj dati onima koje poznaješ samo preko računala. Potraži savjet i pomoć učitelja ili roditelja.